Dobar dan, dobrodošli. Sa vama je vaš domaćin, to jest ja. Njiha! Evo, približava nam se vrijeme da usvojimo nove budžete, pa se javljaju kritičari kojima nije po volji raspodjela novca iz javne sehare. Pitaju se šta je sa proračunskim linijama za mlade. Tvrde da su smiješno mala budžetska ulaganja u kulturu, sport i pokretljivost mladih. Smeta im što smo prvi u svijetu po nezaposlenosti mladih sa stopom od 62,8%, pa bi htjeli povećanja budžeta za njihovo zaposlenje. Koliko glupih ideja, kritika i neistina, ma za ne povjerovati. Čuj, trebaju im pare za zabavu i skakanje okolo. Ma moć mislit, svega se neće dosjetiti. Pa meni niko nije davao novac za koje kakve budalaštine i šta mi fali? Hehe, lijep sam, pametan i uz to odan gospodarima. A i te laži da ne mislimo o zaposlenju i pokretljivosti mladih treba već jednom raskrinkati. Eto, informišem javnost da ćemo u nove budžete uključiti kreditnu liniju za mlade, da im osiguramo jednosmjernu kartu za inozemstvo. Uslov je da ih tamo čeka posao. Šta reći, koja genijalnost. Jednim potezom rješavamo oba problema i svi sretni i zadovoljni. Naravno, iz sehare milih mi predsjednika se imati koristi. Umjesto MMF-a, eto nama ako Bog da, doznaka iz cijelog svijeta. Ostajte dobro, zdravo i raspoloženo.